Pozdrav, ja sam Neo inspektor Tomislav i u današnjem kratkom videu ću vam predstaviti Golf 7.5 sa benzinskim motorom 1.5, snage 110 kW i automatskim DSG mjenjačem. Highline je paket opreme, tu bih vam istaknuo prednja adaptivna LED svjetla, stražnja LED svjetla, parkirni senzori su 360 jer ima i park pilot, odnosno samo parkiranje. Aluminijski naplaci su 17 cola, gume kočnice su u redu, imate i krovne nosače. Auto je dosta uredan, nema nekih većih ogrebotina koje bi vam istaknuo. Pokazat ću vam, ima par sitnih oštećenja na stražnjem braniku. Auto je vjerojatno većinu vremena vožen i po otvorenoj cesti, tako da i u unutrašnjosti nema vidljivih znakova trošenja. Evo da vidite iz bližega LED svjetla, znači senzori su tu i sa strane. Sad ću vam pokazati, prošli smo ga sa uređajem za debljinu laka, većina vozila vam je u tvorničkoj boji, znači oko 150-160 mikrona, znači hauba 162, blatobran 154, krov 129, kad je nešto lakirano onda je preko 200 mikrona, u ovom slučaju samo jedan elemenat, nismo našli znakove da je auto sudjelovao u prometnim nesrećama ili bio konstruktivno oštećen. Tu bih vam istaknuo i senzor mrtvog kuta, unutrašnjost je uredna, znači volan nema znakova da je nešto jače istrošeno. Sad je ovako tu odsjaj od sunca, ali u pravilu ovako dosta sve uredno i po bočnici sjedala. Dole sjedala, znači kombinacija alkantara i tkanina. Rukohvat ok, naslon za ruku također i ručica mjenjača. Na dijagnostici znači sve je uredno, auto se uredno vozi i uredno šalta. Sad ćemo upaliti vozilo. Znači mirno radi, trenutno ima 185.189 km, vlasnik posjeduje račune od održavanja. Još da se vratimo na opremu, znači navigacijski uređaj, automatska klima, imate grijana prednja sjedala, ovdje vam je unutra i bežični punjač za mobitel i USB priključak. Tu vam je tipka Park Pilot. Idemo na stražnji dio. Uredno. Ovdje tu. Prtljažni prostor. Također uredno. Imate i mrežu da vam predmeti ne idu na stražnju klupu. Ovdje imate ručicom kojom vrlo jednostavno obarate sjedalo pa dobijete dosta više prostora, odnosno možete prevoziti duže predmete, imate i otvor za skije i dupla je podnica za još odlaganje stvari u gepeku. Auto će vam već danas biti dostupan na neostar.com stranici, možete ga financirati putem leasinga, u cijenu vam je uključeno premium jamstvo i ne plaćate trošak prijenosa, već ishodujete samo novu prometnu dozvolu. Eto, zatražite probnu vožnju, jedan lijepo očuvani primjerak sa servisnom poveću, tako da eto, vidimo se na probnoj. Pozdrav!